Lijep pozdrav svima, evo me pred gradskom knjižnicom i čitaonicom Đakovo, gdje se približava obilježavanja svjetskog dana knjige, odnosno noći knjige. Anđelka ispred gradske knjižnice i čitaonice i Marta ispred udruge Arla. Lijep pozdrav, dobro mi došle. Pozdrav. U stvari dobro mi došle, ja došla k vama ovdje. Još bolje. Jako zanimljiv program, a sve započelo... Već je započelo sa knjiguškom koja se razmilila po cijelome gradu. Da, ove godine je zaštitno lice noći knjige knjiguška, pripovjedačica ljekovitih priča. Ona je već stigla ovog tjedna u Đakovo, pa je to tako hoda i obilazi koje kakve znamenitosti i neznamenitosti. Znači, trebate je pronaći i doći 23. u noći knjige u knjižicu i dobiti svoju nagradu. A nagrade su vrlo vrijedne. Jer nam je pokrovitelj Ministarstvo kulture i osigurava jednu bogatu donaciju knjige. Knjiguška je dakle, tamo negdje i u školskom prolazu se ne vidio. Nećemo otkrivati još uvijek detalje, moramo se potruditi i dobro gledati, otvoriti oči. Možda mrvicu kao da im olakša. Što se tiče same knjiguške, dakle 23. na... Samo noć knjige dolaze k vama u zamjenu za poklone. Osim toga, što je još u samom programu? Pa mogli bismo reći koju riječ u noći knjige. Evo, vjerojatno mnogi znaju, ali koji ne znaju, ovo je 10. jubilarna noć knjige. To je dan kada ili noć kada se potiče kultura čitanja. To je dan kada se udružuju i knjižnice, i nakladnici, i knjižari, i pisci, i svi ljubitelji knjige da bi nekako posebno istaknuli vrijednost knjige. Znači, 10. jubilarna noć, rekli smo svake godine nekakva nova tema, ove godine ljekovita moć knjige i mislim da će se svi čitatelji složiti da zaista knjige liječe, posebno u ovom prošlogodišnjem periodu sigurno su se mnogi u knjigama našli neke svoje boljke riješile, ali knjige rješavaju koje kakve probleme i probleme i dosade i nesanice i tako svašta nešto. Vidjet ćete, dođete li u petak u knjižicu u knjiguškinu ordinaciju. Što se tiče same ordinacije i samoga liječenja, mislim da knjiguška je bila jako vrijedna prošle godine kada smo bili u totalnom lockdownu, gdje smo već imali prilike i napomenuti da je gradska knjižnica i čitaonica Đakovo u biti bila dostupna pa skoro 24 sata. Pa ono neko kratko vrijeme kad je baš knjižnica imala ključ u bravi, zaista smo bili 24 sata dostupni na svim mogućim mrežama, na telefonu, svi su u telefonu bili preusmjereni na privatni broj, jel? Bili smo na Viberu, na Facebooku, Instagramu, Twitteru, e-mailu i ne znam svemu i nismo osjetili tu nekakvu razdvojenost od ljudi. Jer kad smo gledali statistike na kraju godine, onda smo vidjeli da smo ostali s jednakim brojem članova, a taj broj članova se uvelike povećao početkom ove godine. Nekoliko stotina ljudi više se učlanilo, nekoliko tisuća knjiga već više je posuđeno, tako da evo, mi moramo reći da Đakovo čita. I tako da ova godina čitanja, znamo da je vlada proglasila ovu godinu godinom čitanja, da je Sabor donio odluku da je ovo Marulićeva godina jer je prije točno 500 godina izašla Judita. Znači, mi smo se već svi dobro uključili, evo, mislim da je ovo povod za sve koji ne čitaju, da čitaju, a oni koji čitaju, da čitaju više, jer ako nećemo sada, ove godine onda kad ćemo. Upravo to. Što se tiče samog čitanja, koliko je u koroni bilo, kako da ih nazovemo, knjige za samopomoć? Pa primijetili smo i da od naših e-knjiga, elektroničnih knjiga s kojom smo posudom krenuli tamo kad je krenula korona, da su ljudi puno čitali knjige i samopomoć. Da ljudi najviše čitaju nekakvo lagano štivo, ali ova knjiga je pogotovo u ovom periodu su dobro došli. Mislim, bolje knjigu nego nešto drugo. Ne, ove naše nemaju kontraindikacija, nema ni spojava, tako da nema problema. Da, a to će sve i potvrditi doktorica knjiguška. A, doktorica knjiguška. Ideš na promociju, Marta? Idem, naravno.
Ono što bi se odmah nadovezala na samu Anđelku, ne samo da je proces čitanja ljekovit, nego se čini da je zapravo proces pisanja ljekovit, inače valjda ne bi svi tako puno pisali ovoga posljednjem razdoblju, a o tome da pišu svjedoči, dakle, i broj objavljenih knjiga i u 2020. i 2021. Pa smo mi onda nekako gledali kako približiti te nove autore, te nove knjige i našoj đakovačkoj publici koja očigledno čita. Tako da sam ja odlučila da ove godine imamo zapravo jednu književnu manifestaciju koja će trajati cijele godine. Na svu sreću imamo za suradnike gradsku knjižnicu Đakovo, imamo Ministarstvo kulture i medija koje nas financira ove godine i grad koji će nas podržati, tako da će taj projekt i biti moguć. Ono što nam prvo dolazi, to je promocija zbirke poezije Sanje Baković, Autobus za Trnavu, i nakon toga promocija zbirke poezije Drvolaši Tihomira Dunđerovića. Ono što sve zanima, je li ova Trnava naša? Ne. To je... A ne, nek dođu i otkriju. To je tajna, da, tako je. Da. Tako je. Između ostalog, Sanja Baković, ali i tu su Drvolaši, našeg Đakovčanina, koji nije u Đakovu, ali... Prisvojili lijepo, smo ga. Da, jako lijepo surađuje sa gradskom knjižnicom, što u biti je i rezultat te vaše odlične suradnje, knjiga, odnosno zbirka poezije koju je izdao u nakladništvu gradske knjižnice. Tako je, inače ovu zbirku je Tihomir napisao uz potporu Ministarstva kulture, ali neko vrijeme je čekala u ladici dok se nismo pojavili mi. Tako da smo se nekako prošle godine odlučili baciti u izdavačku djelatnost, pokrenuli biblioteku Silencija i evo izdali ovu. Mi govorimo stvarno izvrsnu knjigu koja nekako i malo onako lijepo umjetničko djelo, jer kad pogledate kako je ilustrirana, a ilustraciju radio akademski slikar Hrvoje Dunjak, opet naš Đakovčan, ja. Mi smo ipak lokal patrioti. Da. A sigurno će biti posebno drago našim Đakovčanima čitati ovu knjigu, jer će ipak pronaći nekakve reminiscencije na ovo područje. Dakle, Trnava nije naša, ali Drvolaši su naši. Između ostalog, ajmo o vremenu, kada, gdje doći, koliko sati, trebali se najaviti, koliko ima mjesta. Što se tiče promocije, obvezne su prijave, ali evo, zaista smo sretni što nam se u organizaciju uključio Centar za kulturu. Ravnateljica Sanja Pavleković je zaista sve svoje programe pomakla da bi nam taj dan osigurala dvoranu Centra za kulturu, tako da nemamo baš toliko problema s ograničenim. Mislim, ograničen je, ali ne toliko. Da, ne toliko kako bi bilo da je bilo u knjižnici, da. Obvezne su prijave, pa evo, možete se javiti na adresu knjižnice, možete se javiti na telefon knjižnice 812045 ili nas pratiti na Instagramu, Facebooku, web stranici, i tamo su poveznice i sve informacije. Nema sve. Ako ćemo još nešto dodati? Ovako, znači, nismo rekli Noć knjige, zašto je uopće 23. travnja i zašto je to uopće Svjetski dan knjige i autorskih prava. Naime, na taj dan, 1616. godine, umrli su književni velikani, koji? Miguel Cervantes de Saavedra i William Shakespeare i niz drugih. A dan prije, 22. travnja, je dan Hrvatske knjige, u spomen na dan kad je Marko Marulić stavio točku na i svoje Judite. I to smo rekli. Tako da nemojte da ne obilježite taj dan, a ujedno tim danom zapravo započinjemo prvi dio ovog programa, odnosno cjelogodišnjeg projekta Ideš na promociju, za kojeg će slijediti još brojnih drugih promocija. Ako dođete na prvo, onda ćete doznati ko nas još očekuje ove godine u Đakovu. Ako ste gledali, danas je izašla obavijest koje su najbolje knjige po izboru te portala, ima tu isto zanimljivih autora koji ćemo i mi vidjeti programu Ideš na promociju. Ali moram na kraju reći da mi svi u Đakovu stvarno možemo dobro surađivati, da smo se mi sve, za sve ovo svi dogovorili u trenu i tako. Pa što je dobro. Zajedno smo već uskavici. Ono što me zanima, dakle, cijela godina
će biti, ideš na promociju. Ili će svako biti drugačija ili sve kreće se ideš na promociju. Tako je, sve kreće se ideš na promociju, mijenjat ćemo naravno malo vizualni identitet, odnosno prilagođavat ćemo plakate, motive, tako da vam svaki zapravo plakat koji ćete vidjeti u gradu može naznačiti otprilike koji su motivi iz zbirki, tako je, pa ćete vidjeti različite. I taj autobus za Trnavu. Tako je, poslije neće biti autobus, ali bit će jedna vještica kojom ćemo najaviti recimo Želimira Periša koji će nam ove godine predstaviti svoju trenutno zaista poznatu Mladenku Kostonovu, sjajan roman za koji je već pokupio određene nagrade, a osim njega pričekat ćemo tu i Stašu Aras i brojne druge zapravo književnike i književnice ne samo iz Hrvatske, već zapravo iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine itd. Držim vam fige da čim više promocija se održi na koje mogu doći brojni Đakovčani i da će se i nastaviti sama ova suradnja Centra za kulturu koji je otvorio svoje vrata i naravno kako bi mogli čim više ljudi primiti, kako ne bi bili ograničeni sa prostorom i brojem. Ali sve će biti u skladu s epidemiološkim mjerama. Ne brinite se. Kako drugačije. Knjigu što idem tražiti, kad ju pronađem, podijelit ću nekome dalje i naravno razveseliti nekoga sa brojnim nagradama koje ste pripremili. Ali to nije sve! Da! Rekli smo da možemo još jednu posebnu nagradnu igru za Tranzistor. Nismo odabrali knjigu, ali bit će nekakva sjajna knjiga koja je izašla ili prošle ili ove godine, ali evo, to će Ruža sa svojim onda slušateljima dogovoriti kako će to organizirati. Može biti koja lijepa torba. Evo, ne znam što ići. Biće, da, premijera, jer imamo nove torbe s našim sloganima koje su naši, naravno, korisnici osmislili. Nećemo sada ništa reći, ali evo, dobro, evo, za nagradnu igru može. Može. Ono, kak' uspijemo... Timing je bio. Da. Svako se grebe za svoje korisnike. Ali znači, nagradna igra će biti do noći knjige i onda sretni dobitnik dolazi u noći knjige u knjižicu. Odlično. Po tu jednu svoju ljekovitu knjigu. A čovječe, kakve bi knjige mogle biti samo tako. Nego ljekovite. Knjiguške, drage, pozdrav. Vidimo. Pozdrav. Bok.